Otišli su do Kafarnauma, gdje je Isus u subotu ušao u sinagogu i poučavao. Ljudi su se divili njegovu učenju, jer ih je poučavao kao onaj tko ima vlast, a ne kao pismoznanci. U toj je sinagogi bio čovjek s nečistim duhom, koji je vikao: "Što hoćeš od nas, Isuse Nazarećanine? Jesi li nas došao uništiti? Znam tko si ti, Božji svetac." Isus ga je ukorio: "Ušuti i iziđi iz njega." Na to ga je nečisti duh protresao i glasno zavikavši iz njega izišao. Svi su se zapanjili i govorili jedni drugima: "Što je ovo? Moćan novi nauk, zapovjeda čak i nečistim dusima, a oni ga slušaju." Potom se posvuda o njemu pronio glas po cijelom galilejskom kraju.